I pozdrav ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo snimati Minecraft. Da, kao što vidite, ovdje tu smo zadnji put bili. Da, nešto tamo. Ok. Gdje stavljam ovo? Ok, tu. Da. Ok, sad skidamo to. Ne, skidamo nešto drugo. Da, idem se vratiti na prvu perspektivu, pa ćemo vidjeti šta ćemo u ovoj epizodi raditi. Iako ste bili obavješteni u prošloj epizodi šta ćemo raditi. Ok, ljudi, evo me. Cijepam ovo drvo. Tu radimo. Ok, idemo sad gore. Iskreno, da vam budem iskren, imam jako puno stona. I uspjet ćemo napraviti naše središte sela. Ali prvo ja treba malo stvari ostaviti. Naprimjer, puno irona, gold i tako dalje. Onda idemo craftat, naravno, slabove. Mislim da je ovo sasvim dovoljno. Ok. Idemo sad radit središte sela. Samo idem vidjet ovdje da li sam nešto zbrkao. Iako vidim da nisam. Sve je točno. Ovdje treba još... ili ne? Da, treba još jedna ovdje, ovdje. Da, pa moglo bi biti čak i dobro, jer ne treba nam ovoliko slabova. Idemo sad gore. Ok, znači ovdje imamo, ovdje nam fali malo. Ok, ovako, i ovdje nam fali još 1, 2, 3, ne 4, da 4, ovdje tu nam je sve dobro i ovdje tu još nemamo ništa, tako da ajmo mi to sve napraviti. Ovdje tu, da, ne tu. Ok, ovako. Ili ne ovo tu. Ne, ovo tu ne. Samo ovo. Da, ovo to je gotovo. 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Ok, ne, nešto sam pogriješio. Ovako. Što sam pogriješio? Ne, zapravo sve je dobro. A kako je tamo 4? Ako je tamo 4, onda je dobro. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. Ok, onda je ovdje. 1, 2, 3, 4 sad ovdje imam. Ok. 3. Ovdje fali za ovako. Ok, we're fine. Sad postavljajmo na rubove. Baš mi se ne čini kao rub. Stavljamo na rubove slabove. To će potrajati
ovo tu će potrajat. I nema više slabo. Za sad vidim otprilike šta je malo neispravno. Mislim da ovo tu jedan red ili ovdje tu jedan red fali. Ne, ovdje smo pogrešili. Treba biti ovako. I ovdje da ide sad. Ne. Sad sam ja pogrešio. Ovako. I sad sve to ovako i ovako. Ok. Znači, we're done. We're good. Iako baš i nismo nešto ravno napravili. Da, vidi ovdje. Ok, ovdje točno, ovdje uopće nije. To trebamo dobro napraviti. Treba mi ovdje crafting table, treba bi ovdje negdje staviti. Ok. I sad dosta ovdje imamo. I ovdje imamo 5. 1, 2, 3, 4, 5. Imamo 1, 2. Ok. Dobro, tako trebamo ići. Trebam 1, 2. Ne, sad sam ovdje nešto pogriješio. Malo ja to kompliciram. Ovdje bi trebalo ići 2. Ne, ovdje. I onda 1, 2, 3. A ne, to mi se čini jer sam ovdje pogriješio. Jel imam ovdje drva za crafting table? Ok. Idemo, dolje ćemo staviti crafting table. Ovdje. I napravit ćemo šta? Samo slabove, ja mislim da mi treba. Malo smo ga sad pretjerali, ali nema veze. 2. 1. Ne, ovdje sad 1. Ovdje treba ići 2. Ok, ovo nije lako. Da nije 1 i 2. Ili je 1 pa 2. Da, tako. Znači ovo i ovo je duplo. Ok, i ovo tu. To je duplo. 1, 2, 3, 4, 5. I onda 1, 2 samo. Oko 1. Ne. Sam ja sad tu pogrešio. Ovdje ima 5. Ovdje tu isto ima 5. I sad mi trebamo nekako staviti da bude s 2 bloka spojeno. Ne, krivo sam. Ali ne znam točno kako sam krivo napravio. Trebaju biti... da idem se pozabaviti s ovime pa ću vam reći kako je ispalo. Ok ljudi, gotov sam. Ovako je ispalo. Ako vam se sviđa, obacite jedan veliki like u znak podrške, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav!